U prostorijama Hrvatskog sabora vodeći hrvatski, ali i međunarodni stručnjaci u sklopu prve stručno-znanstvene konferencije Zaštita ljudskih prava u 21. stoljeću održali su predavanje na temu suzbijanja diskriminacije u društvu. Jedna od organizatora, zastupnica Ermine Lekaj Prljaska, otkrila je kako je kršenje osnovnih ljudskih prava još uvijek duboko ukorijenjeno u većini institucija. Htjeli smo ovom konferencijom ukazati ljudima da se treba to ponavljati, treba što više pričati o tome jer smatram da ljudi jako malo dobivaju informacije u vezi s tim. Što se tiče kršenja ljudskih prava, smatram da to imamo svaki dan u našem društvu, počevši od obitelji, pa škole, pa drugih različitih institucija. Sustav ljudskih prava nije samo dilema, nego se radi o zaštiti cijelog kontinenta. Upravo tu leži važnost ove konferencije, objasnio je jedan od sudionika, saborski zastupnik Davor Stier. Sustav ljudskih prava nije samo neka teoretska dilema ili zadaća, nego itekako vezana za sigurnost cijelog kontinenta i mislim da u tom pogledu je vrlo važan doprinos koji se može dati i sa ovakvim konferencijama. I nije Hrvatska jedina zemlja koja vodi borbu za podizanjem svijesti o ljudskim pravima. Slično proživljavaju i ostale članice Europske unije, objasnio je moderator konferencije dr. Miljenko Šimpraga, zahvalivši pri tome i suorganizatoru gradskoj četvrti Gornja Dubrava. Ljudska prava danas su globalni izazovi i veliki problemi, dakle ne samo u Hrvatskoj i Europi, nego u cijelome svijetu. Danas smo svjedoci svega ono što se događa i nažalost to je danas među glavnim problema koje moramo rješavati. Također bih se posebno zahvalio jednom od suorganizatora, to je gradska četvrt Gornja Dubrava, dakle za razliku od ostalih gradskih četvrti, ova gradska četvrt već čitav niz godina organizirala slična događanja vezano za zaštitu ljudskih prava, ne samo na lokalnoj razini, nego već i na nacionalnoj, pa evo i na međunarodnoj razini. Danas smo dogurali do saborskog odbora i nadamo se da će to biti dalje. Svoj doprinos u suzbijanju diskriminacije dao je i prodekan Pravnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu Mario Krešić, koji je govorio o značenju društvenih inovacija koje za cilj imaju pomaganje žrtvama i svjedocima. Tema je zapravo zanimljiva jer je i nova. Mi znamo svi da su tehnološke inovacije jako važne i povezane s gospodarstvom i da se znanost i fakulteti trebaju povezivati sa gospodarstvom. Manje važna tema nije ni utjecaj umjetne inteligencije u promociji. O toj problematici predavanje je održala ravnateljica Instituta za neuromarketing Heda Martina Šola. Kako je Institut za neuromarketing ujedno i tijelo koje radi vještačenja u marketingu i intelektualnom vlasništvu, onda nažalost smo dosta se susreli sa tim povredama baš u tom području i koliko su povrijeđena ta prava baš iz razloga što još uvijek nije donesen jedan konkretan dekret, nazovimo to tako, sa pravne strane i pravna legislativa na razini cijele Europske unije koje će regulirati to područje. Zaštita ljudskih prava u 21. stoljeću zahtijeva sveobuhvatan pristup koji uključuje društvene, političke, tehnološke i ekonomske dimenzije. Globalna suradnja, educiranje javnosti i jačanje institucija ključni su elementi u ostvarivanju napretka u ovoj važnoj oblasti. Jedan od njih je i ova hvalevrijedna konferencija.